Dobro, hoćeš ti reći ovaj dio je ovaj dio? Može. Samo da vam jednostavno... Ok, dobro, znači dvije su stvari koje mi želimo promijeniti, a tiču se Zakona o sprječavanju pranja novca. Prvo je da je naglasak na tome da se prati, odnosno detektira one koji traže informacije. Dakle, da više ne bude odredba u zakonu koja se odnosi na registraciju putem interneta da bi se došlo do tih informacija. Znači da zakon izgleda, odnosno registar stvarnih vlasnika kojim istražujete stvarne vlasnike tvrtki, tako da kada vi odete tamo kao da normalno surfate internetom. Znači kao kad gledate zemljišne knjige ili sudski registar. A ne da se morate identificirati putem vašeg elektroničkog identiteta, da netko tamo zabilježi aha, vi ste gledali tu i tu osobu, da biste došli do registra stvarnih vlasnika, do informacijama. To je prva stvar. Mi želimo omogućiti slobodno istraživačko djelovanje, bilo novinara, bilo hrvatskih građana. A druga stvar koju želimo izmijeniti odnosi se na to da registar stvarnih vlasnika doista bude registar stvarnih vlasnika. Dakle, da se u njemu vide i oni koji imaju udjela u tvrtkama, oni koji doista stječu kapital od poslovanja te tvrtke i zapravo u praksi upravljaju poslovanjem te tvrtke. Sadašnji registar stvarnih vlasnika ne obvezuje na to i zbog toga dolazimo u ove apsurdne situacije kao što je bila u aferi JANAF i kao što će sada biti ako istražujemo ruski kapital na hrvatskom tržištu, da mi nalazimo neke osobe koje mogu biti čisto glave eksponenti nečijih financijskih politika. Oni su zapisani kao vlasnici, ali nisu oni koji stječu profit od te tvrtke. Dakle, mi ćemo te dvije stvari izmijeniti. Prvo, nema praćenja onih koji traže informacije, a drugo, registar stvarnih vlasnika mora biti doista registar stvarnih vlasnika, dakle i pokazati one koji imaju udjele u tim tvrtkama.